ste došli na ovu konferenciju za medije. Evo, drago mi je da možemo danas otvoriti prvu fazu produžene Branimirove ulice, koja će ići ovdje od Zagrebačke do Brestovečke. Ona je dužine nešto više od kilometar i dio je produžene Branimirove, koja će u konačnici, kad se realizira, imati 4 km. Druga faza od Brestovečke do ulice Ivana Ančića, te treća faza od ulice Ivana Ančića do Lađevinske. Ova, kao što možete vidjeti, prometnica ima dva odvojena kolnika sa po dvije prometne trake i s posebnim trakama za lijevo i desno skretanje, te s obu strani pješačkim i biciklističkim stazama i pojasima zelenila. Cijela širina koridora nove prometnice varira od 25 do 35 metara. Mogu reći odmah da, s obzirom na spremnost projekta, znate da su imovinsko-pravni odnosi dosta komplicirani, da će sljedeća ići treća dionica Branimirove od ulice Ivana Ančića do Varaždinske ceste, dok će na kraju biti izvedena poveznica, znači ova druga etapa od Brestovečke do ulice Ivana Ančića. Ona je građevinski najsloženija jer uključuje nadvožnjak iznad potoka Buger i Kašite ceste, te propust iznad planinarskog puta prema Medvednici. Ukupno sve te tri faze Branimirove su investicije do oko 20 milijuna eura i ovo je ključna obilaznica za rasterećenje prometa kroz Sesvete, kroz Zagrebačku. A kao što znate, osim produženja Branimirove, planiramo isto tako i realizaciju produženja Kolakove ulice od Tankovečke sve do Branimirove, što je investicija sa dodatnih još 14 milijuna eura. 20 godina Milana Bandića, točnije sve zajedno oko 16 milijuna eura, s tim da je za vašeg mandata potpisano 70 milijuna eura ugovora, za mandata bivšeg gradonačelnika 60 milijuna eura. Evo, zanima me kako to komentirate, iako cijelo vrijeme ističete da manje poslujete sa CIOS-om nego vaš pred. Prvo, već iz tona njegovog priopćenja se vidi koliko on zadovoljen sa suradnjom sa gradom Zagrebom. A koliko bi je zadovoljen sa suradnjom sa bivšeg gradonačelnika, to znam. S druge strane, što se tiče ovih brojki, detaljno ćemo prezentirati to u gradskoj skupštini jer su već zastupnici tražili sve fakture i sve račune, pa ćete onda vidjeti primjerice da je ono što sam i govorio, znači recimo 2020. godine prihodi koje je ostvarivala cijela CIOS grupa, znači sve tvrtke povezane sa CIOS-om, su znatno pali im prihodi u 2022. Znači u godin dana prije izbora, u 2020. u odnosu na 2022. su znatno pali, čini mi se da su to polovili. Tako da ono što sam rekao i dalje stoji po tom. Znači, gospodin Pribuz laže ili su ono krivi sveću, podaci ili... Sveću podatke prezentirati gradskoj skupštini svake fakture, svake tvrtke koje je povezane sa cijelom. Pa će se onda...